Gospodin Barišić 2002. godine moli mene da dođem u Dinamo i da preuzmem funkciju izvršnog do predsjednika. Jer nema spasa klubu. Ne mogu ga spasiti ni on, ni Zajec, ni Čiro Blažević. Opet treba budala Zdravko Mamić i on mene zove da ja dođem u Dinamo. Dve stvari. Ja sam od 99. godine vlasnik u tom trenutku najjače menadžerske agencije u Europi. Imam 100 mladih igrača. 100. Imam agenciju, imam trenere, imam psihologe, imam nutricioniste, imam učitelje stranih jezika, imam trenere za individualni rad, za fizički rad. To nema ni jedan klub. I 100 igrača. Od Modrića, Eduarda da Silve, Čorluke, Lovrena, ovog onoga, nekog koga sam. I zove me Barišić u Dinamo. A ja, točno 2001. samo na jednom poslu, dobivam cirka 8-9 miliona maraka od transfera Balabana u inozemstvo. Nisam u Dinamo. Ja sam menadžer. Rekao bi Čiro Blažević, kaš sine, kaš! Ja dobivam kaša, keša. Dobivam 8-9 miliona maraka tadašnjih na svoj privatni račun. Nikad nitko nije platio na taj iznos koji sam ja dobio ili Balaban koji je dobio, nitko nije platio lipu poreza. Jer je novac, kao što je uvijek bilo na ovim prostorima i u Hrvatskoj, uvijek je novac dolazio u inozemstvo. I tamo su igrači i klubovi se talili i tamo bi novac nestajao i niko ne bi plaćao porez, pa je tako bilo i slučaj sa transferom Balabana. I ja ovdje kažem, na Balabanov transfer nikad nitko nije platio lipu poreza, ni Balaban, ni ja, ni klub, ni nitko, jer jednostavno to nitko nije tražio i tako je to bilo vrijeme. I to je bilo nešto što je bilo normalno, jer je novac isplaćen u inozemstvu. I podlijegao bi u stvari nekoj drugoj državi gdje je to čin obavljen. Zašto to sve pričam? I ja cijelu agenciju, sve ljude, i ti 100 igrača dajem Dinamu besplatno. A potrošio sam tih 8-9 miliona maraka i plus svu svoju imovinu i roditeljsku imovinu u te igrače, jer ti igrači su koštali cirka 100-200 hiljada maraka ulaganje u njih, što stipendije, što kupnja automobila, što treneri, što dodatni rad, što na ruke, što roditeljima, što kupnja stanova, što kupnja auta itd. I ja to sve grunem iz ljubavi prema Dinamo. U Dinamo sam formalno, međutim, Zeko i Čiro se usprotive mom dolasku u Dinamo. Zeko podnese ostavku, ode, a Čiru, Barišić i ja smijenimo. I ja dolazim u klub u 10. mjesecu ili 11. 2002. godine. Službeno. Ali u prvom mjesecu, već te godine, kad nisam u klubu ništa, ja Dinamo posuđujem svojih privatnih 82 miliona kuna. 82 miliona kuna ja posuđujem privatno sa svojih računa, posuđujem Dinamo. Jer Dinamo je blokiran. Dinamo je u stečaju. I Dinamo tada ima dva računa. Ima poslove kao Dinamo dioničko društvo, DD, ŠDD i Dinamo udruga građana. I Dinamo je u stoj nešto tužbi. Dinamo je nekoliko stotina miliona blokade od države na ime poreza i svega. I ja tada oživljavam klub i ušpricavam svoj vlastiti novac i uzimam novac od poslovne banke, konkretno Hypo banke, možda 20-30 miliona maraka i poslije eura, jer su tada i došli euri, i za te novce, jer Dinamo ne može dobiti felira, ne jedan euro,
za tih 20 ili 25 milijuna eura koje je Dinamo dobivao od banke, moja obitelj, moji tata i mama, moja bivša žena, moja sadašnja žena, moja braća su davali svoju imovinu za kolaterale bankama kao garanciju da će Dinamo vratiti kredite. Jer Dinamo ne može dobiti euro, a moja obitelj može dobiti 100 milijuna eura. I moja obitelj daje i babovinu što je smogao moj otac, kako kaže ona pjesma, i moja majka, sve smo založili u poslovne banke za Dinamove kredite, plus 80 milijuna i 2 milijuna u kešu. I onda ja dolazim u tom 11. mjesecu 2002. i tada počinje taj famozni stečaj Dinama, Sportskog dioničkog društva, i nastavak Dinama poslovanje kao udruge građana. I tada smo Barišić i ja preko 100 milijuna maraka vratili duga za određenim trgovačkim društvima i nagodbama i tako dalje i tako dalje, da vas ne zamaram. I međutim, tada su nas naša legenda Robert Prosinečki i Igor Cvitanović, na sreću, poslije se pokazalo na sreću, oni su spasioci Dinama, ali oni su pokrenuli sudski postupak, pokrenuli su ovrhu, Dinamo je blokiran, i to je bio spas da je Dinamo dioničko društvo otišao u stečaj, a Dinamo je nastavio dalje poslovati kao udruga građana. I Dinamo nije otišao u stečaj zato što je bio dobar, nego zato što je bio u raspadu, što je bio dužan Bogu i vragu. I ja sam ga tada sa ljudima i upravom i suradnicima i sa predsjednikom Barišićem digao ne iz pepela, nego on nije postojao. Jer puno je lakše greenfield investiciju napraviti iz temelja, nego naslijediti raspadnuto stanje. Mi smo prvo otišli u stečaj, a onda smo se dizali kroz novi subjekt. I to su bili zadnji trenuci kad je Hajduk 2003. i 2004. bio prvak države, a onda samo postoji jedan prvak države sljedećih 15 godina, to je Dinamo, s izuzetkom jedne godine Rijeke. I postoje ti veliki uspjesi Dinama u Europi i hrvatskog nogometa uopćenito u Europi, pa smo evo i 98. i 2008. jedan put treći u Francuskoj na svijetu, i sada 20 godina kasnije drugi na svijetu u